u Veneciji na izletu. Po povratku doma smo zapeli ovdje. Učer. I super nam je bilo. I super nam je, zabavljali smo se cijelu noć u kafiću. Od kada? Od 11? Od 10 sati 11 sinoć. Još smo tu, na istom mjestu, nismo se pomakli. A, gdje idete? Idemo u Split. Treba do Splita doći. Jel idete, krećete ili? Ne. Još stojite? Ne. S autobusom? Niko ništa ne kaže. Vaše imena? Ja sam Slavica. Ja sam Darija. Mija. Mi smo autobus 25 ljudi, krenuli smo u subotu ujutro, udruga vodiča Mihovili Šibenika. Malo nas je poremetio naš plan snijeg, pa smo krenuli jučer ranije s Gorskog Kotara i došli smo ovdje na Janče u 4 sata jučer popodne. I od tada smo tu. Kako je? Super, ludilo. Ekipa dobra. Zabavljala sam ekipu do ponoći i onda sam ih poslije pazila, bila sam preuporična, izmišljala nove priče za danas, da ih mogu zabavljati danas i dobro nam je, ništa nam ne fali. A gdje su spavali? Spavali su svi u busu. U autobusu? Da. Ali znate šta, samo večeras ne želimo opet ovdje spavati. Žela bi bar negdje, buš nije malo. Doma. Gdje idete? Idemo prema Metkovicu. A od kad ste tu? Jučer, dva i Tamo.